Tijekom Domovinskog rata Hrvatska nije imala borbene zrakoplove, nego su ratne zadatke obavljali prenamijenjeni i za ratne zadaće osposobljeni civilni, poljoprivredni i sportski zrakoplovi. Dok je prelet Rudolfa Perešina u Klagenfurt u Austriji u listopadu 1991. pridonio internacionalizaciji rata u Hrvatskoj, prelet Danijela Borovića 4. veljače 1992. donio je Hrvatskoj prvi nadzvučni borbeni zrakoplov. Nakon što je u kasnim popodnevnim satima poletio iz zračne baze Jugoslavenskog ratnog zrakoplovstva u Bihaću, Borović se sa svojim MiG-om 21 naglo odvojio od vođe. Zbog lošeg vremena nad Likom uputio se u brišućem letu preko Južnog Velebita. Već je bio sumrak kad je preletio Pag i Cres i krenuo prema zračnoj luci u Puli. Iako se zbog zamračenja i loše vidljivosti bilo teško orijentirati, Borović je ipak uspio pronaći pulski aerodrom. Zahvaljujući vrhunskoj pilotskoj vještini, uspješno je sletio na još miniranu pistu osvjetljenu samo kamionskim svjetlima. Bio je to rezultat dugo planirane i tajne akcije. Na sam dan preleta, Borovićeva obitelj, supruga i sin, uputili su se u Hrvatsku. Bijesan zbog Borovićeva bijega, vrh Jugoslavenske vojske optužio ga je za rušenje helikoptera Europske zajednice nad Hrvatskom mjesec dana prije. Da je pilot Danijel Borović bio onaj spretni momak koji je nedavno oborio helikopter Europske zajednice. Pilot je Šišić Emer. Mislim, igrom slučaja, mogao je biti bilo ko drugi, ali uglavnom taj dan se on nalazio... Nakon Borovića, u svibnju 1992. još su dvojica hrvatskih pilota, Ivan Selak i Ivica Ivandić, preletjela sa svojim MIG-ovima na aerodrome u Hrvatskoj. Zajedno s Borovićevim MIG-om, od njih je ustrojena prva lovačka eskadrila Hrvatskog ratnog zrakoplovstva.